Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Za današnji rad treba će ti tvoj učbenik Pogled u svijet 2 drugi dio i ako ih imaš nastavni listići prirode i društva 2. Na današnjem satu prirode i društva učit ćeš o mjestima u kojima ljudi žive. Promotri ilustraciju. Što prikazuje ova ilustracija? Točno, prikazuje jedno naseljeno mjesto. Po čemu možemo prepoznati da se radi o naseljenom mjestu? Tako je, u njemu se nalaze kuće, zgrade, prometnice, razne ustanove, vozila, ljudi. U ovome mjestu živi djevojčica Ana. U njezinoj ulici nalazi se pošta, trgovina, pekarnica. Njezina zgrada nalazi se između pošte i trgovine. Pronađi Aninu zgradu. Odlično. U ovoj zgradi živi Ana. Što se još nalazi u Aninoj ulici? Tako je, u Aninoj ulici, pored trgovine, nalazi se i veterinarska ambulanta. Izvrsno. U ovome naselju živi i dječak Ivo. Pored Ivine kuće nalazi se jedno veliko stablo. Pronađi Ivinu kuću. Odlično. Ovo je Ivina kuća. Ovdje živi dječak Ivo. Što se još nalazi u Ivinoj ulici? Tako je. U Ivinoj ulici nalazi se škola. Djeco, tko treba kraće putovati do škole? Ana ili Ivo? Izvrsno. Po čemu je tvoje mjesto slično ovome na slici? Što ono ima, a ovo na slici nema? Promotri izgled kraja u kojemu se nalazi ovo mjesto. Promatrali smo ilustraciju jednog naseljenog mjesta. U naseljenim mjestima žive ljudi. Naseljena mjesta mogu biti sela i gradovi. Sela su manja naseljena mjesta. U selu se nalaze obiteljske kuće. Mnogi ljudi uzgajaju razne biljke i životinje. Za životinje koje uzgajaju grade nastambe. Sjećaš li se kako se zovu životinje koje ljudi uzgajaju na selu? Točno, zovu se domaće životinje. Gradovi su veće naselja. U njima se uz obiteljske kuće nalaze i mnoge zgrade, a ponekad i neboderi. Živiš li ti u selu ili u gradu? Je li tvoj dom obiteljska kuća, zgrada ili neboder? Naseljena mjesta razlikuju se po veličini. Rekli smo da su manja naseljena mjesta sela, a veća gradovi. No naseljena mjesta razlikuju se i po tome gdje su smještena. Ljudi grade naselja uz rijeke, jezera, mora. Grade ih i na padinama i u podnožju uzvisina. Grade ih i u nizinama. Gdje je smješteno tvoje mjesto? Mjesto u kojem živiš i kraj oko njega čine tvoj zavičaj. Zavičaj je manji dio domovine. U zavičaju se nalazi tvoje mjesto. Domovina je zemlja u kojoj je tvoj dom. Naša domovina zove se Republika Hrvatska. U našoj domovini nalaze se različiti zavičaji. Oni se razlikuju po izgledu prirode, izgledu naselja i načinu života ljudi. Ponovimo. Kraj oko tvoga mjesta tvoje zavičaj. Zavičaj je dio domovine. U svome zavičaju možemo vidjeti različite dijelove prirode. U nekim zavičajima prevladavaju nizine.
Nizine su najniži dijelovi prirode. U nekim zavičajima prevladavaju uzvisine. Uzvisine mogu biti brežuljci, gore, planine. Nalazi li se u tvome zavičaju neka uzvisina? Znaš li njezino ime? U različitim zavičajima možemo vidjeti različite vode poput rijeka, jezera, močvara, mora. Nalazi li se u tvome zavičaju neka od njih? Znaš li kako se zove? Posebno lijepe dijelove prirode čuvamo kao prirodne ljepote ili prirodnu baštinu. Nalazi li se neka prirodna ljepota u tvome zavičaju? Posjećuju li ju turisti? Koje dijelove prirode vidiš na slici? Točno. To su uzvisine, planina, gora, brežuljak, nizina, rijeka, jezero, more. Koje od tih dijelova prirode nalaziš i u svome zavičaju? Sada otvori svoj udžbenik Pogled u svijet 2, drugi dio, na 22. i 23. stranici. Pročitaj tekst u udžbeniku. Tijekom čitanja zaustavi video. Ponovimo. Je li mjesto u kojemu živiš selo ili grad? Kako se ono zove? Koje dijelove prirode vidiš u svome mjestu? Sada otvori svoju bilježnicu iz prirode i društva. Prepiši plan ploče. Tijekom pisanja zaustavi video. Ponovno otvori svoj udžbenik na 24. stranici. Riješi zadatke. Za domaću zadaću riješi zadatke na 25. stranici. Dodatni zadatak možeš riješiti nastavni listić Moje mjesto koji se nalazi na 53. stranici nastavnih listića Priroda i društvo 2. Došli smo do kraja današnjeg sata. Do idućeg puta te pozdravljam. Doviđenja.